jedna tikvica srednje veličine, 2 crvene slatke paprike, mogu rog ili babura, 1 luk, srebrenac ili može i žuti luk, neko kaže crni luk, 3 češnjaka, 250 grama šampinjona, papriku narezati na kockice, češnjak sitno usitniti zajedno sa lukom, tikvicu narezati na kockice, a šampinjone na ploške. Tri rajčice srednje veličine, negdje oko pola kilograma otprilike. Podesiti srednje jaku vatru, uliti 1 decilitar vode i pričekati da zakuha. Lagano pritisnuti odozgora i kuhati 5 minuta poklopljeno. Kožica se sada vrlo lako skida. 10 grama šećera. Ja sam stavio smeđi šećer. Ako imate, bilo bi dobro staviti malo bosnika, bilo svježeg ili barem sušenog. Ugrijati lonac. Domaće ekstra djevičansko maslinovo ulje. Kod ovog recepta ne morate pratiti redoslijed. Šta ide prije, poslije, luk, sve zajedno, samo zbuksajte unutra i miješajte. Miješati nekih pirijati 10 minuta dok se dobro uprži. Nakon nekih 10, možda čak i 15 minuta, dodati 250 grama neskuhane tjestenine, bilo koje. Miješati par minuta. Nakon nekih 2 do 3 minute dodati litru vode. Miješati narednih oko 10 minuta, možda čak i duže, dok se tjestenina ne skuha. A voda će se samim time reducirati. A ako će slučajno trebati još malo vode, vi slobodno dodajte, makar sumnjam na ovu količinu bi trebalo biti to. Sve ovisi koju ste tjesteninu kupili. Na taj način ćete u biti sačuvati apsolutno sve okuse koji će završiti u tjestenini od samog povrća, a opet s druge strane tjestenina će pustiti onaj škrob i gustoću da to bude kremozno, usprkos tome što ne ide ni vrhnje za kuhanje, ni nikakve kerefeke i da ne kažem gluposti unutra da bi to sad ispalo nešto wow. Ne mora biti wow, mora biti fino i to je ono najvažnije, sa malo materijala. Zašto se ovako, na ovaj način mora tjestenina duže kuhati? Pa zbog toga što se ona skuha recimo prema uputi na pakiranju za nekakvih 9-10 minuta. Ali se tada kuha u vodi. Ova je smjesa nešto gušća, ipak je to gusto, pa onda treba malo dulje. Kada je tjestenina skuhana al dente, znači da je dovoljna još 1 minuta da bi ona bila baš gotova. Dodati soli, negdje oko, ne previše, oko 5 grama. A opet s druge strane mora biti slan. Papar, po želji papar naravno. Promiješati. Ugasiti vatru, daj mi ugasiti. Evo ga. Poklopiti i držati tako poklopljeno nekih 10 minuta da tijesto upije umak. Poklopiti i prije posluživanja držati tako poklopljeno nekih 10 minuta da lijepo upije saft tjestenina. Tijesto. Poklopiti i držati tako poklopljeno nekih 10 minuta da tijesto upije umak. Zanimljivo je što
ova tjestenina kada se ohladi je još finija nego što je kada je vruća. Zanimljivo da je ova tjestenina još finija kada se posluži hladna, kasnije, ako uopće ostane imalo. Kako sam to rekao? Dobar dan, ovdje Saša i ja vam želim reći da ovu tjesteninu bacite kroz prozore. A joj snima, Isuse Bože. Šta si ti? Sama nego ti do minute. Imaš rezanja. Parmezan.